Poštovani profesore Donante, naš krizmatelju, pripala nam je izuzetna čast i zadovoljstvo pozdraviti vas. Dopustite da vam, pastoralni vikar u našoj nadbiskupije, ovim putem zahvalimo na dolasku. U ime nas, ovogodišnjih krizmanika, naših roditelja, rodbine, prijatelja i sve župne zajednice župe Svetog Andrije. Malo je reći da nam donosite pune ruke darova. Više od toga, puno više. Vašom molitvom, polaganjem vaših ruku, Bog, Duh Sveti, uliće u naše duše neizmjerno bogatstvo svojih darova. Kao što vidimo, vrijeme u kojem živimo iznimno je teško i sve je teže živjeti istinske kršćanske vrijednosti koje nas jedine mogu voditi pravim putem, Bogu. U svim segmentima našeg života, od medija do društveno-političkih zbivanja, svakodnevno se susrećemo s izazovima što odlučiti, za koga odabrati. Birati između širokih i uskih vrata, biti kao Bog ili biti dijete Božije, izbor je koji se stalno stavlja pred nas. Nude nam se brza instant rješenja, začinjena hedonizmom i takozvanom slobodom, kojima je cilj uništiti kršćanski duh i dušu i učiniti nas slugama novog svjetskog poretka u kojem je jedini Bog, mrtav Bog. Poštovani naš krizmatelju, profesore Donante, mi ne želimo biti takvi. U vrijeme kada je kršćanstvo ponovo vjera svakodnevnih mučenika, kada se nas mlade katolike ismijava zbog naših vjerskih i humanih stavova, mi želimo i hoćemo, ako je potrebno, plivati i uzvodno, protiv struje današnjeg mentaliteta. Želimo biti drugčiji. Želimo s Bogom, Duhom Svetim i njegovim darovima propovijedati i živjeti istinu koja mijenja lice zemlje, poštujući dostojanstvo svakog čovjeka, od začeća pa sve do prirodne smrti. Imajući na umu onu više od kruha i ruha, nama Bože treba Tvoga duha, molimo vas da polaganje vaših ruku, molitvom i mazanjem svetom krizmom na nas zazovete duha Božijega, kako bismo ojačani snagom s neba mogli svjedočiti Božju ljubav na zemlji. I dalje se preporučamo u vaše molitve, a i mi ćemo moliti za vas. Ujedinjeni u molitvi i vjeri u trojedinog Boga, Boga ljubavi i Boga milosrđa, zajedno ćemo graditi novi svijet, ili barem oazu u kojoj će se svaki čovjek osjećati kao ljubljeno dijete Božije. Hvala vam što ste nam došli.